Dobar dan. Dobrodošli na drugi dan naše kampanje Gradimo sve u 16 od A do Ž od aglomeracije do Žnjana, u kojem ćemo u 16 dana prikazati 16 projekata. Današnji projekt je gradnje velike takozvane park and ride garaže ovdje na Turskoj kuli. To je garaža koja će, kao što možete vidjeti tu iza mene, biti potpuno integrirana u Tursku kulu i zadržat će oblik Turske kule kao parka, koji ćemo isto tako razvijati u budućnosti kao park. Ova garaža je velika garaža koja će imati oko 620 mjesta, od kojih 31 mjesto za invalide. Biće predviđeno mjesto za autobuse, tako da i autobusi u kratkotrajnim putovanjima mogu se zadržati ovdje i iskrcati svoje putnike da bi kasnije lakše došli do centra grada. Garaža će imati mjesta i za taksi, imat će i taksi stajalište, imat će dvije podzemne i tri nadzemne garaže, a kao što sam i rekao, bit će potpuno integrirano u Tursku kulu. Inače, isto tako namjeravamo projekt uređenja i Turske kule i cijelog ovog okolnog područja, u kojem će Turska kula biti zadržana kao zelena površina, na njoj nema gradnje i to će biti jedan veliki park praktički u samom centru grada. Gradnja ove garaže, za nju imamo idejno rješenje, uskoro će se izraditi zahtjevi naručitelja. Do kraja ove godine planiramo pokrenuti nabavu za projektiranje i za izvođača istovremeno po sustavu, takozvanom sustavu design and build. I predviđamo da bi sama gradnja garaže počela krajem sljedeće godine, da bi vjerojatno trajala dvije godine i da bi cijena koštanja bila oko 15 milijuna eura. Eto, to je vrlo kratko. Dobro. Ja imam samo nevezano pitanje, s obzirom na ove ekstremne temperature, koje se mjere grad poduzima za ovu prilagodbu na klimatske promjene? Dakle, kao grad inače ima zelene politike koje su vrlo izražene. Mi smo prošle godine posadili više stabala nego u proteklih 10 godina zajedno, a sada ćemo u novim promjenama GUP-a ćemo zelene površine grada Splita proširiti za 63 hektara. I ove godine u jesen isto tako imamo novu kampanju sadnje stabala i grmova, mislim više od 16.000 grmova i nekoliko tisuća stabala ćemo zasaditi po samom gradu, uključujući ova stabla na plaži Žnjan, 1000 na plaži Žnjan. I na takav način pokušamo smanjiti utjecaj klimatskih promjena. Isto tako, na raznim dijelima grada su postavljene česme, praktički u svakom kotaru negdje čak i po dvije česme, kako bi građani imali dostupnu i tekuću vodu u svojim kotarima i kvartovima. U ovom trenutku nismo imali takve ideje. Ono što dakle, razvijamo takvu vrstu politika, osim tih politika koje su vezane za klimatske promjene, isto tako i je prelazak na obnovljive izvore energije. Mi smo završili 14 solarnih elektrana na krovovima naših javnih zgrada, a sada smo raspisali natječaj za novih 30, u koji ćemo uložiti oko 6 milijuna eura u električnu energiju iz obnovljivih izvora. Hvala vam lijepo, imamo još jedno pitanje. Može, dakle, kao što znate, na sljedećoj sjednici gradskoj, mi za Žnjan imamo osigurano financiranje. Jedini problem je to što još nije raspisan natječaj za ITU mehanizam, s obzirom da to sve zajedno kasni. Zato smo odlučili gradskom vijeću predložiti da grad Split posudi tvrtci Žnjan iznos koji će biti potreban da se prebrodi ovo stanje kada se raspiše natječaj za ITU mehanizam, kada će biti dostupna sredstva iz EIB-a kredita koji je odobren za Žnjan. I na takav način će se premostiti ovaj period i projekt Žnjan će se i dalje nastaviti ovom dinamikom koji se da sad radi. Mogu vam samo kazati da smo sutra planirali za 9 sati ujutro da vas pozovemo na Žnjan pa da obiđemo gradilište i da vam onda malo pokažemo u kojem je to statusu. Ovo što mi planiramo, to smo predložili smo gradskom vijeću, da se tvrtci Žnjan posudi do 15 milijuna eura, ako bude trebalo, možda i ne bude trebalo taj iznos, za tekuće poslovanje, dok Žnjan ne počne prihodovati sredstva od završene plaže na Žnjanu i da se prebrodi taj period. I kroz ITU mehanizam se planira povući 14 milijuna eura, ali inače je uobičajeno da kada imamo evropska financiranja, uobičajeno da se one prvo financiraju iz vlastitih sredstava, a da se zatim ta sredstva kasnije povuku kroz takozvane ZMS-ove. Evo, dobro, da odemo. Pomalo dešao.